Naravno, u skladu sa zakonskim propisima i već pomenutom odlukom o autotaksi prevozu, s obzirom da taksi prevoz funkcioniše na osnovu zakona ponude i potražnje, s obzirom da postoji veliki zahtjevi za takvom vrstom prevoza, na osnovu nekih pogodnosti koje autotaksi prevoz kao takav pruža, povećava se i broj vozila. Kao što sam rekao, ima ih trenutno 208, legalnih sa uredno izdatom dokumentacijom i krovnim oznakama. Kada govorimo recimo o stajalištima za taksi vozila, parking mjesta, kakva je tu situacija? Što se tiče stajališta, negdje na teritoriji grada Pirota na 5 lokacija ima 60-ak parking mjesta za taksi vozila, što je obeleženo pre nekoliko godina kada, kao što sam rekao, broj taksi vozila je bio znatno manji. Treba povećati broj taksi mjesta, odnosno mjesta za taksi vozila u skladu sa ukupnim brojem vozila, s tim što sigurno to neće biti jednak broj taksi vozila. Tu su to vozila koja su u pokretu, to su vozila koja ne rade 24 sata dnevno, tako da svakako otprilike možda jedna polovina od ukupnog broja taksi vozila bi bio neki optimalni broj.